kraju ove godine porazgovarali smo s gradonačelnikom Svetog Ivana Zeline Hrvojem Koščecom o projektima koji su obilježili godinu. Pa evo, na kraju smo 2021. godine. Godina je bila zahtjevna, pa ja bih rekao možda i zahtjevnija od prethodne. I ovu godinu je obilježila korona kriza. Ali evo, trudili smo se da svi projekti idu po planu. Naravno da je situacija sve to malo usporila. Financijski proračun je vrlo sličan prošle godini, ali uspjeli smo realizirati sve one projekte koji su nam bili u planu. Ističe na početku razgovora gradonačelnik Svetog Ivana Zeline Hrvoje Koščec i dodaje. Nešto je bilo problema sa projektima koji se sufinanciraju sredstvima, zato što zbog korone neke odluke o sufinanciranju nisu ni donesene, tako da evo, jedan od tih projekata i šumska infrastruktura koju nažalost nismo ni pokrenuli, ali sve ovo ostalo je išlo po planu. Evo, čisto da spomenem neke, znači jedan od najznačajnijih je nogostup na državnoj cesti D3, dionica u Kominu. Zatim započeli smo sa izgradnjom Zelinskog multifunkcionalnog centra gdje je nositelj Crveni križ, partner grad Sveti Ivan Zelina i Centar za socijalnu skrb. Pri završetku su i radovi na nadogradnji vatrogasnog centra i čitav niz manjih radova, znači od uređenja makadamskih puteva, asfaltiranja makadamskih cesta i sličnih manjih projekata. Tako da evo, koliko god je bilo teško, radovi nisu stali. Naravno, moram spomenuti i najveći projekat koji je već evo drugu godinu u fazi izvedbe, to je regionalni vodoopskrbni sustav. Taj projekat se odvija također po planu. Izvršeno je 2/3 radova, ostala je još 3. godina projekta i evo ja vjerujem da ćemo mi iduće godine taj projekat privesti kraju i velikoj većini naših građana osigurati priključak na javnu vodoopskrbnu mrežu. Uz vodovod i odvodnju, najveće gradilište trenutno u Svetom Ivanu Zelini je izgradnja multifunkcionalnog centra koji se gradi uz vatrogasni centar. Evo, nalazimo se upravo na gradilištu Zelinskog multifunkcionalnog centra, projekta koji je financiran u 100% iznosu EU sredstvima, vrijedan nešto manje od 11 milijuna kuna. Završetak radova, odnosno ukupno vrijeme izvođenja radova, predviđeno je od 16 mjeseci. Ključno pitanje što će ovdje biti, dakle, ova je zgrada namijenjena za pružanje socijalnih usluga, za ranjive skupine, znači za djecu bez roditelja, djecu slabijeg imovinskog stanja i za osobe starije od 55 godina. Tu ćemo odrađivati veliki broj i radionica, i stručnih, i zabavnih. Na katu objekta planirana je knjižnica, ali knjižnica u današnje vrijeme nije samo knjiga, to je zapravo i multifunkcionalna i multimedijska knjižnica koja će osim u papirnatom obliku imati veliki broj sadržaja u digitalnom obliku. Evo, veseli me da ćemo za godinu i pol otprilike moći otvoriti vrata jednog prekrasnog novog objekta na mjestu gdje su bile male, stare, trošne garaže. Puno prije, već početkom iduće godine, završit će radovi na višenamjenskom sportskom parku koji će razveseliti brojne sportaše i rekreativce u Svetom Ivanu Zelini. Evo, nalazimo se na gradilištu višenamjenskog sportskog parka. Projekat vrijedan ide oko 2 milijuna kuna. Planirani završetak radova je kraj veljače 2022. godine. Na ovom mjestu bit će jedan teren veličine rukometnog, gdje će moći trenirati i nogometaši i hokejaši, ali naravno i oni koji vole košarku, oni koji vole badminton, a pored toga bit će biciklistička pump track staza. Sve to je u sklopu ovog sportsko-rekreacijskog centra, još bogatiji, još bolji sadržaj i naravno za sve naše građane potpuno besplatan, veći dio godine. Jedino u zimskom periodu ovdje će biti stavljen balon i primarno će služiti za treninge naših sportskih udruga, ali i kad bude slobodnih termina i za sve druge zainteresirane građane. Na povratku u centar grada, gradonačelnik je podsjetio da su godinu dana nakon puštanja u promet kružnog toka iskustva s prometom u centru grada vrlo pozitivna. Kružni tok je završen prije otprilike godinu dana i evo, mogu reći da je kružni tok riješio upravo sve one probleme koje smo očekivali da riješi. Nema više jutarnjih čepova, promet je prohodan. Naravno da tu i tamo nastane malo veća gužva u takozvanim rush hour,
ali to nije više problem, te kolone više nisu više stotina metra, sad se čeka možda kojih 30 sekundi, minuta, što je znatno, znatno kraće nego prije. S druge strane, promet se usporio, naš cijeli centar puno ljepše sad izgleda, ljepše osvjetljen u noćnim satima, tako da evo, sve ono što smo najavili, taj kružni tok je riješio te probleme. Uz gradske investicije prošlu godinu, unatoč COVID-u, zabilježene su i značajne investicije u gospodarstvu, što je izuzetno važno za daljnji razvoj grada, a i zaposlenost. Veseli me da je i ovu 2021. godinu obilježio veliki broj investicija u gospodarstvu. Prije svega to su privatne investicije, to su dva, odnosno jedan trgovački centar koji je već u fazi završetka i drugi novi veliki trgovački centar koji će biti završen iduće godine. Naši građani su dugo pitali i tražili takve investicije, ali evo, konačno je došlo vrijeme da investicijska klima u Zelini bude takva da i veći trgovački centri dolaze u Zelinu. Ono što moram reći da će se tu otvoriti nova radna mjesta, ali jedna velika investicija u zoni gospodarske namjene Sveta Helena, gdje je jedna tvrtka kupila bivši outlet centar i gdje se očekuje iduće godine otvaranje proizvodnih pogona i zapošljavanje otprilike oko 100 novih ljudi. Za Zelinu to je veliki broj i evo, veseli me da će neki naši sugrađani sigurno tamo naći mjesto svog zaposlenja i mjesto gdje će osigurati nekakvu financijsku stabilnost za svoju obitelj. I tako smo došli do turizma, za mnoge vinogradare i vinare Zelinskog kraja izuzetno važne gospodarske grane, kojima u plasmanu njihovih proizvoda i usluga značajno pomaže grad i turistička zajednica grada. Što se turizma tiče, mogu reći da se Zelina može pohvaliti da je među rijetkim gradovima da u oba dvije prethodne godine imamo rast i broja dolazaka i broja noćenja. Glavni razlog tome je povećanje broja smještajnih kapaciteta, što je ključno, ali i povećanje kvalitete tog smještaja. Pa evo, svemu tome doprinosi i Zelinska vinska cesta, koja sigurno bila posjećenija nego inače. Svi lokali, svi restorani rade više manje normalno koliko je to moguće u ovim uvjetima, ali evo, ovom prilikom mogu pozvati sve naše drage goste koji dolaze, koji borave u Zelini, koji koriste te nove lokacije, da slobodno posjete sve zelinske lokale, restorane. Nedavno smo imali promociju turističkog filma, gdje smo zapravo upravo htjeli pokazati Zelinu kroz jednu drugu sliku, kroz prirodne ljepote, kroz jednu gastronomsku ponudu. Pa evo, svi ste dobrodošli. Nakon male analize godine na odlasku, dotakli smo se i proračuna i najvažnijih planiranih projekata za 2022. godinu. Proračun za iduću godinu je pripremljen. On je trenutno u fazi javne rasprave i očekujemo usvajanje na gradskom vijeću. Proračun je dosta optimističan. Stavili smo sve one projekte koje planiramo za iduću godinu i one za koje se nadamo da ćemo dobiti sufinanciranje EU sredstvima, ali evo, možda kao jedan od najvećih je obnova zgrade muzeja. Zgrada muzeja dosta stradala u potresu prošle godine i za taj projekt smo već osigurali sredstva u iznosu od preko 12 milijuna kuna i evo, nadam se da će taj projekat iduće godine i započeti i završiti sufinanciranje EU sredstvima u 100% iznosu. Također, započeli su radovi na izgradnji stručnih radionica srednje škole. To je projekat koji smo započeli zajednički grad i županija. Ali evo, županija je raspisala natječaj, izabrali izvođača radova i očekujemo iduće godine da se ti radovi privedu kraju. Također imamo informaciju da je Zagrebačka županija u svom proračunu osigurala sredstva za projektiranje nove škole i dvorane u Kominu, što je opet jedna izrazito značajna i velika investicija za naš grad, kako bi naše djeci osigurali bolje uvjete rada i da budu još bolji nego što su sada. Na kraju smo s gradonačelnikom Svetog Ivana Zeline Hrvojem Koščecom komentirali lijepo uređeno središte grada u adventsko vrijeme u kojem se posebno izdvajaju drvene jaslice. Pa evo, možete vidjeti, bliži nam se, odnosno počeo već advent, bliži nam se Božić i Nova godina, grad je uređen, lampice su stavljene tamo gdje trebaju biti. Ove godine naravno malo skromnije nego inače, opet sve radi korone. Nismo u mogućnosti organizirati velika događanja, niti doček nove godine, jer primarni cilj je zaštiti zdravlje naših građana, ali ja vjerujem da je ovo malo, da je stvar u simbolici.
da je bitno da u duhu Božića tako i proslavimo, a za nekakve velike fešte bit će vremena. Pa evo, u sklopu svega toga osigurali smo i ove godine božićnice za naše umirovljenike. Ja znam da to nije puno, ali evo, kao i prošle godine, otprilike oko 400.000 kuna bit će podijeljeno našim dragim umirovljenicima. Svim našim dragim sugrađanima želim sve najbolje za Božić, za Novu godinu. Nek se odmore, nek se opuste, nek uživaju u božićnom miru i da zajedno krenemo još bolje, još veselije u novu 2022. godinu. Zaključio je naš razgovor s lijepim željama svojim sugrađanima gradonačelnik Svetog Ivana Zeline Hrvoje Koščec.